Dakle, Laura, hvala ti za ovaj kratki intervju što si pristao podijeliti s nama svoje dojmove u svezi ATP Challengera Sarajevskog. Osobito što si ti, ajmo reći od ovih gosti, ti skoro slaviš jubilej. Dakle, koliko sam čula i ti si sam potvrdio, devet puta sam već igrao ovdje. Samo jedne godine sam propustio. Znači, ti si praktički domaći ovdje. Mislim da je to i publika kazala kad si igrao. Je, volim Sarajevo. Mislim, uvijek sam se ugodno osjećao ovdje, ljudi su jako pristupačni, gostoljubivi i nemamo biti nikakve zamjene. Hvala za to. Znači, organizacija ti također odgovara? Je, organizacija je na visini. Mislim, nema tu šta reći. Hotel je super, ljudi koji vode turnir, vode ga na visokoj razini i jednostavno, nisam samo ja jedini, nego i ostali igrači i nemaju ovdje apsolutno nikakve zamjene. Super, hvala. Znam, ti si mlada osoba, ali iskusan igrač, prošao si i druge challengere. Ali više, ali dobro. I prošao si i druge challengere i prema tome tvoje mišljenje za to je i još više vrijedi. Međutim, ja bih se vratila, čestitam prije svega, došli ste do polufinala, ti i tvoj partner, i čestitam na tom uspjehu. Što se tiče igre, kakvi su tvoji dojmovi, šta se to danas dogodilo? Pa nije se ništa dogodilo, jednostavno u tiebreaku su odlučili jedno na dvije lopte, dobili su taj prvi set, drugi set, smo uspjeli samo jedan put breknuti, možda taj game smo malo lošije odigrali, oni su iskoristili priliku i zasluženo su ušli u final. Što bi rekli, to je ta neka sportska sreća. Pa da, ponekad dobiješ, ponekad izgubiš. Mislim, u sportu, pogotovo u tenisu, kada se svaki tjedan igra neki turnir. To je toliko fond mečeva, igre, tako da na kraju krajeva, kao što sam rekao, ponekad dobiješ, ponekad izgubiš. Danas je malo sreća bila na njihovoj strani i bolje su u nekim trenucima odigrali i zasluženo su ušli u final. Poslije Sarajeva, koji su tvoji... Ništa, idem doma sada, sad ću biti doma dva tjedna i onda ću vidjeti gdje i kako dalje, najvjerojatno ću ići u Ameriku. Mi ti želimo puno sreće, sportske, a i puno uspjeha. Hvala.